Ja sam se naputak prelazvao od ove maske, ne znam koliko sam više priseba. Koliko ću biti do kraja sjednice sa svima ovim, ali neko imam 3 pitanja, vas koji u ime klubu. Znači, na zadnjoj pravno valjanoj sjednici održanoj 3.3.2020. godine, kada smo još mogli postavljati pitanja županu, postavio sam pitanja u svezi korupcije u sufinanciranju energetske obnove objekata i županijskog proračuna. Iz dokumentacije koju sam vama, župane, osobno uručio u ruke i fotografija koju sam vam svima pokazao, proizlazi da je bivša pročelnica ureda župana i sadašnja ravnateljica agencije Zadar Nova, Marina Dujmović-Vuković, sebi na protuzakonit način osigurala sredstva za energetsku obnovu iz proračuna županije, a da je istu stvar napravio i pomoćnik pročelnika Dario Ivanković. Osim što je Dario Ivanković na protuzakonit način sebi osigurao sredstva za solarne panele, na koruptivan način preko Ružice Horvat, koje je omogućio da dobije sredstva za energetsku obnovu, došao je do protiprovalnih vrata koja je montirao na svom stanu na adresi Josipa Jurija Strošmajera 10. To sam vam pokazao slike. Županije i županijske službe su bile dužne kontrolirati da li su se sredstva za sufinansiranje energetske obnove koristila namjenski. Misterije kako su protuprovalna vrata koja su sufinancirana Ružici i Horvatu završila na stanu Zlatka i Darije Ivanković, a da kontrola nije utvrdila tu malverzaciju. Zamislite, čak postoji falsificirani zapis da su vrata ugrađena na objektu Ružice Horvat. Sad idemo dalje. Sredstva koje je Dario Ivanković dobio za ugradnju solarnih panela na obiteljskoj kući na adresi Molavska 26. Ivankov je strpao vlastiti džep, a solarne panele nije ugradio na krov kući. Evo, ja sam digao dron kako bi to snimio. Znači, to je ova kuća. Vidite? Dragi županijski vijećnici, lopovi u vašim redovima, ovo je krov na kojem nema solarnih panela i nikad ih nije bilo. Evo ga, znate li koliko košta drona dignuti da bi se otkrio kriminalac i lopov u županiji? A vi niste slali kontrolu da pregleda da li su solarni paneli na krovu? Nisu. Tako da vidite, a vi ništa ne poduzimate. A imam i svjedoke s imenom i prezimenom koji su spremni posvjedočiti da na tom krovu nikad nisu bili solarni paneli. Kako županijske službe koje su bile dužne izaći na teren i kontrolirati namjensko trošenje sredstava za energetsku obnovu nisu vidjeli da na krovu obiteljske kuće Darija Ivankova nema solarnih panela? Kako nisu utvrdili da je dokumentacija postavljanja istih na krov kuće u ulici Molavska 26 falsificirana? Bili vas puno iznenadilo kada bih vam rekao kako nije postavljena ni stolarija na kući Marine Dujmović-Vuković, već je dokumentacija postavljena iste falsificirana, a i ona je stavila novac u vlastiti džep. Da ste iznenadili od mlada? Njih je vjerovatno iznenadilo. Župane, vi ste odgovorni za zakonitost rada županije i svih njezinih službi. Ovo je vaša ingerencija, a ne samo policija. Budući sam priložio dokumentaciju i fotografije koje nepobitno dokazuju kriminalne radnje unutar županije, što ste